mislim da je ta emocija definitivno prenešena. Franko, Roko, Vito, Davor i naravno naša Katarina. Naši srednjoškolci. Srednja škola Bartola Kašića. Sad oni mogu odahnuti, oni će nastaviti vjerojatno u nekakvom ležernijem tonu dalje se družiti i pjevati, a mi možemo nastaviti dalje s pjesmom. Kako večeras budni sanjamo i vraćamo se pjesmom u te neka davna vremena, vratit ćemo se za trenutak na kraj 19. i početak 20. stoljeća, kad su mnoge žene preka s otoka Ugljana za život svojih obitelji zarađivale pranjem robe zadarskoj gospodi. O teškom životu preških pralja svjedoči tragična smrt 16 lavandijera krajem 19. stoljeća, koje su stradale u prevrtanju broda kojim se u Zadar prevozilo čisto rublje spremno za isporuku njihovim vlasnicima. Lavandijere su po rublje odlazile u ponedjeljak, a opranu i zglačanu robu vlasnicima vraćale k subotom brodovima na jedra ili vesla. Rublje se pralo u posudama uz pomoć pepela i sapuna iz kućne radinosti. Nakon pranja u posudama rublje se nosilo do morske obale na izvor vode gdje se ispiralo. Evo ne čudi stoga što su njima u čast ženski glasovi iz preka okupljeni upravo pod tim imenom Lavandijere. Pozdravimo ih velikim pljeskom. Evocirajući povijest, pjevat ćemo Zdravo zvizdo mora, stari marijanski himan koji je stoljećima odzvanjao u ovoj našoj nekadašnjoj zbornoj crkvi i sve do današnjeg dana. Nastavljamo je pjevati tu istu pjesmu i moliti je da nam bude zagovornicom kod svog božanskog sina Isusa. Dame i gospodo, naša gošća po prvi puta na smotri klapa otoka Paga, klapa Lavandijere, pjevaju vam, kako sam najavila, Zdravo zvizdo mora i Jabuko rumena. Dobro nam došlo.